povodom dana obitelji. Obitelj je temelj našeg postojanja, izvor ljubavi, podrške i razumijevanja. Danas je prilika da se prisjetimo važnosti obiteljskih veza. U današnjem svijetu koji je često brz i zahtjevan, lako je zanemariti vrijednost vremena koje provodimo zajedno. No, upravo su ovi zajednički trenuci ono što nas čini sretnima i ispunjenima. Obitelj nije samo grupa ljudi koja dijeli genetsku vezu. Obitelj su ljudi koji nas podržavaju, razumiju i vole bezuvjetno. Obitelj su oni koji nas podižu kada padnu, koji nas hrabre da slijedimo svoje snove i koji nas neizmjerno vole. Danas neka nam dan obitelji bude podsjetnik da njegujemo te veze, da izražavamo zahvalnost i ljubav jedni prema drugima. Neka bude podsjetnik da cijenimo svaki trenutak proveden s našim najljudima i da se trudimo da ti trenuci budu ispunjeni smijehom, razumijevanjem i ljubavim. Sada vas molim da poslušate što smo vam pripremili. Sretan ti majčin dan, mama. Sretan ti majčin dan, mama. Sretan ti ovaj dan. Neka ti život, mama, ispuni svaki san. Želim ti mnogo sreće, zdravlje, neka te prati. Umjesto zlatnega dara ja ću ti pjesmu dati. Ona će tebi reći, koliko te volim ja, za tebe danas neba i ovo sunce sja. Sretan ti majčin dan, mama. Sretan ti ovaj dan. Neka ti život, mama, ispuni svaki san. Thank you.
jezera i bi ti bile bolje sveti rude, pa viš kak je bogat, tam bi bila gospa. Ja ga našu da je boga krv cijeli svijet. Kata, baš to li ona nam poslušati? Ne si zemlja koga hoće, i ti si si zava koga si rada i njeva. Jesam, ali bolje bi mi bila da su baje skočila. Ti još nijak jesne, se stigne to piti, im nisu baje i preslušili. Joj mene joj, kakve su pak to riječi? Da se ne tako hvali prije nekako tajaricu za muž dali. Vić komite, nije vas nišći nić pitao. Ja svojemu detetu dobro oću. Nek zema ludeka, bila bi srećna i bogata. A kaj Jožek ima? Ja ću Jožeka i gotove! Ah, krema briga, kak si buš prestarila, tak si buš i legla. Kato, Kivrak s tebe govori, nije se bogatstvo. Da sam na Raničinu mjestu, nijoga ne bi štio. Ima toliki nos da bi v njim mogao srke svijećega siti. Ja si oma, ima nos kak Pinokli. Pinokljo, dedek, a ne Pinokli. No, tak nekak. Nije važno kak tebi, ljepota je prolazna, ali bogatstvo ostaje. Naj se Janica nervozirati, ti si zemi Jožeka četrija pri srcu. Če je Jožek lijepi ko njegova baba, onda bu za stvarne lijepova muža i njela. Znaš, ja sam ti navijem s Jožekovu baku na perečehe tancao. Tak je bila lijepa. Je, dede, jak je zgodan. Janica, ja sam sebe tebe zbrao. Ja sam sebi tebe zbrat, jedek imam rada. I od tome brat ti žal, ti buš moja vlada. Ja sam sebi tebe zbrat, sutra u svatba. Pa bilo kome brat i bilo kome žal. Ja sam sebi tebe zbrat. Pa bilo kome brat i bilo kome žal. Ja sam sebi tebe zbrat. Nešto, on mi odgovara vješto. Voli pričat priče, šale i pjesmice male. Njegova kosa još nije sjeda. Ja jako volim svoga djeda. Tata, hvala ti tata za svaku kap ljubavi, za svaki osmijeh, za svaku suzu koju si mi obrisao. Tvoja ljubav me čini jačim, hrabrim. Tata, uvijek ćeš biti moj heroj, vječno voljen i cijenjen. Bravo! Ona su uvijek neki cirkus, dok sad ona nije. Vesela obite naša, cijeli dan se smije. Ha, ha, cijeli dan se smije. Tata kaži na očale, pale su u juku. Mama trenira karate, nogom. Sjedi ispred pade, mačan je to gumene mu ribice.
hi hi hi, hi hi hi, smijemo se svi. Hej, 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 smiješno nam je sve. Ha, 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 smijem se i ja. Ha, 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 smijem se i ja. Ona je moj sav svijet, ona me mazi i kao sunce pazi. Ja svoju majku volim najviše na svijetu. Thank you.
nego neka raste i jača. Sretan vam dan obitelji! Hvala!